ali mi još uvijek na zemlji u Hrvatskoj. Gdje letimo, gdje ćemo poletjeti? Sve je top, izgleda stvarno nevjerojatno. Ja sam i očekivao da će biti ovako spektakularno. I zapravo je točno onako kako sam zamišljala kad me Ana pozvala. Presretna sam, srce mi je ispunjeno, ja mislim da je do neba veliko. Neka Anin podcast u oblacima traje još 150 godina.